Evo ja bi se obratio narode vama zbog problema koje ponavljamo iz dana u dan, iz godine u godinu, a poglavito u predizborna vremena, poglavito se spominju teme zaštite zdravlja, borba protiv covida, zaštita okoliša, borba protiv tih nemani koji nas svakodnevno zaustavljaju u normalnom životu. ja bi ovdje progovorio o jednom vrlo bitnom projektu za cijelu Dalmaciju, poglavito za cetinski kraj, to je aglomeracija Sinj kojom bi zaštitili rijeku Cetinu koja napaja pola Splitsko-dalmatinske županije, a u perspektivi bistra čista rijeka Cetina bi napajala cijelu Dalmaciju tj. Najveći dio Splitsko-dalmatinske županije. Aglomeracija Sinj, raspisana je javna nabava prošle godine prva u 4. mjesecu 2020., znači vidite koliko je vremena prošlo, da bi troškovi od one koja je bila u troškovniku tj. Javna nabava, najniža ponuda je bila skuplja 150 milijuna kuna, išlo je se u ponovljenu na javnu nabavu u prvom mjesecu, opet tj. Još veća cijena, to je se razdijelilo u nekoliko dijelova i što sad, mi mjesecima čekamo da Hrvatske vode i Ministarstvo zaštite okoliša koje bi tribalo štititi okoliš dodaju ta sredstva koja nemamo u proračunu tj. Koja nisu u ovoj investiciji, a najveći dio je uz lokalnu samoupravu, uz znači Hrvatske vode, najveći dio sredstava iz europskih fondova. Središtem grada Sinja ide otvorena kanalizacija, ulazi kroz lateralne kanale, kroz Sinjsko polje gdje poljoprivrednici morali koristiti te kanale da zalivaju svoje poljoprivredne površine čistom, bistrom rijekom Cetinom u samom središtu grada Sinja gdje prolazi su dječji vrtići, restorani, hotel, sve ono što je u središtu grada Sinja. Mjesecima čekamo odgovor Ministarstva okoliša i Hrvatskih voda da li će dati tih 150 milijuna kuna našoj Dalmaciji, Cetini, Cetini koja proizvodi 40% hidroenergije RH, hidroenergije RH i nikako da dobijemo odgovor. Ja vas još jednom pozivam, mi smo Sinjani gostoljubivi, sad kao gradonačelnik dođite na Sinjsku alku, vidjet ćete sve ljepote koje ima grad Sinj i cetinski kraj, a imamo ih dosta, ne samo od kulturne manifestacije kao što je Sinjska alka, ne samo od naše zaštite čudotvorne Gospe Sinjske, nego i naša gastro ponuda, naša rijeka Cetina, naš aerodrom, naš hipodrom i konjički sport, sve ono na jednome mjestu, a u samoj blizini Splita. Pozivam vas još jednom i vas kolegice i kolege, a pozivam i građane, naš narod, dođite u Sinj, imat ćete što vidjeti. Ali ujedno pozivam i nadležne Hrvatske vode, ministre i svi oni koji će doći na Sinjsku alku, da je narodu Sinja dosta obećanja iz godine u godinu za najznačajnije projekte. Sinj je ostavljen na repu i po prometnoj infrastrukturi i po ovome problemu zaštite okoliša, to je rijeke Cetine. S time ću pozvati sve gradonačelnike i načelnike koji se napajaju iz izvora i pritoka rijeke Cetine da mi se priključe i da se odradi ova aglomeracija. Narod Sinja nije ovo zaslužio i Cetinske krajine, da bude na repu, da bude na repu svih investicija i projekata. Narodu Sinja je dosta obećanja i ja ovaj put kao gradonačelnik grada Sinja očekujem sve da dođu na Sinjsku alku. Sve vas pozivam. Pozivam, dođite, dobrodošli ste gosti. Imamo dobru gastro ponudu. Vidjet ćete sinjske arambaše, vidjet ćete i sinjski dalmatinski pršut, vidjet ćete i probat ćete i kušat ćete. Međutim, ministre nadležni, premijeru, župane, dosta obećanja. Očekujemo da ono što ste obećali u predizbornoj kampanji za aglomeraciju, da to počnemo odrađivati
već prije Alke kao i druge projekte. Hvala lijepo. Hvala i vama.